Priča koja je mnoge raznježila dolazi iz Turske, iz provincije Sinop. Potresna priča o čovjeku koji čeka već 24 godine povratak svoje voljene žene. Ečevit novinarima je rekao kako je sreo ženu iz snova, upravo na toj stanici prije 24 godine, te da se njihova ljubavna priča razvijala baš kao u snovima i onako kako je on zamišljao, sve do momenta dok se nije dogodila tragedija. U njegovoj mladosti otkrivena mu je bolest zbog kojeg je izgubio postepeno vid. Iako je sve pokušavao i na razne tretmane i operacije išao, ništa ga nije spasilo da ponovo progleda. Žena koju je volio otišla u Istanbul i više se nikad nije vraćala. Nije izgubio nadu, svakog dana čeka na toj stanici vjerujući da će se voljena žena vratiti. Ovog čovjeka i dan danas možete vidjeti na autobuskoj stanici u Turskoj, koja je također nazvana kao Ašik Ečevit, što u prijevodu znači zaljubljeni Ečevit. Ostavimo sve srce za ovog dobrog čovjeka u komentarima i također lajkujte ovaj video jer puno znači.